Dan ministra Butkovića u Slavonskom Brodu započeo je radnim sastankom u Županiji, a nastavio se u Luci Brod, kapitalnom projektu za razvoj gospodarstva. Ministar je istaknuo važnost razvoja ove luke te najavio nova ulaganja. Jer smo nekoliko važnih projekata prijavili na CEF, očekujemo pozitivno mišljenje. Tu se radi o dva projekta. Jedan je o izgradnji infrastrukture i unapređenju infrastrukture u Luci Slavonski Brod, vrijednosti 176 milijuna kuna, i drugi je projekt produbljivanja i proširenja Save u onim dijelovima gdje je Plića. Očekujemo to negdje u 7. i 8. mjesecu i nakon toga Lučka uprava može raspisivati natječaje. Posebno je istaknut nastavak izgradnje termoelektrane na području Luke Brod. Ono što znamo u ovom trenutku je da je to, mislim, hvale vrijedan projekt, jako dobrodošao u ovom kraju i naravno Županiji i Slavonskom Brodu. Koliko informacija imam, projekt, odnosno traže se suglasnosti za građevinske dozvole, to ide svojim tijekom i projekt se nastavlja dalje. Prema mojim saznanjima, koliko znam, da je pred lokacijskom dozvolom. Evo, tako da mislim da taj projekt, kako je rekao ministar, doista ide, evo, na sreću svih nas. I same lučke uprave zadovoljni su što su s vladom pronašli zajednički jezik oko daljnjeg razvoja, jer projekti su spremni. Mi smo došli u situaciju da je nama ovo područje od 4000 kvadrata i ovih 8000 kvadrata koje sad počnu radovi upravo građevinski za kontejner. U prvoj fazi sada kreće sa kontejnerskim terminalom, za kojeg očekujemo da se u sljedećih 45 dana i otvoriti ovdje u Slavonskom Brodu, gdje vidite da je već dio radova na proširenju i krenio. Termocentrala i tvornica bioetanola, vrijednost radova na centrali i na tvornici bioetanola je bila 600 milijuna eura. To je bila tvornica 500 megavata, međutim sada su radili preprojektiranje i napravili su dva bloka od 250 megavata i u ovoj godini predana je dokumentacija za lokacijsku dozvolu. U ovoj godini se očekuje početak pripremnih radova. No tu su i drugi projekti u Luci. To su poslovne investicije za kontejnerski terminal, poslovno su investicije za benzinsku pumpu sa kamionskim parkiralištima, tehničkim pregledima i svim onim sadržajima koji kamionski program traži. Tu su onda poslovne investicije na skladište nafte i naftnih derivata, skladište ukapljenog plina i konačno ono u Slavoniji, odnosno u Hrvatskoj po prvi puta se dešava, to je prijevoz, takozvani rola sustav, prijevoz kamiona željeznicom prema Pasavu, odnosno prema Europi. Ovaj projekt vrijedan 22 milijuna eura sufinancirat će se iz CEF fonda, instrumenta za povezivanje Europe. Kada projekti budu gotovi, znatno će se povećati kapaciteti Luke Brod, koja je trenutno ispod 200.000 tona godišnje. Ona je sama projektirana na 1,5 milijuna tona. Sa robom koja bi trebala doći preko kontejnerskog terminala i sa robom koji je previdio Krodux grupa i sa naftnim terminalom, mi smo zadani 2,5 milijuna tona. To je, sljedeća faza je izgradnja nove željezničke pruge koja je postavljena i već je previđena u županijskim i općinskim planovima, a to je pruga željeznica koja ide iz luke kroz gospodarsku zonu općine Klakar i ponovo izlazi na Beograd-Zagreb, jer ova postojeća pruga neće biti dostatna za to. Ministar je obišao i izrađene infrastrukturne objekte na području Slavonskog Broda od strane Hrvatskih cesta, koje su u zadnje dvije godine uložile 100 milijuna kuna za izgradnju podložnjaka u Osječkoj ulici te velikih kružnih tokova, uključujući i onaj na Glogovici. Najavljeni su i novi projekti. Ovdje smo se upoznali sa rekonstrukcijom i proširenjem ove glavne Svačićeve ulice ovdje, koja u 6. mjesecu se raspisuje natječaj za izvođenje ove prve faze, ukupno negdje oko 15 milijuna kuna, a onda faza 2, tih oko 12 milijuna kuna, treba riješiti još dio imovinsko-pravnih odnosa, sad smo se malo dotakli i toga, tako da i taj natječaj očekujemo ove godine. I naravno, spoj na sjevernu spojnu cestu prema Đuri Đakoviću, gdje bi zapravo rješavanjem tih 400 metara se uspjelo riješiti da čitav tranzitni promet izbjegne centar grada. Ukupna ulaganja u cestovnu infrastrukturu idućih nekoliko godina iznosit će novih 100 milijuna kuna. Veseli me i rast investicije u Luci u Slavonskom Brodu. Ja zaista, evo, sam kao ministar sretan i zadovoljan da je moje ministarstvo i tvrtke u ministarstvu su jako prisutne ovdje i vode računa o svim razvojnim projektima zajedno sa županijom, zajedno sa gradom, i mislim da je to jedan primjer kako treba funkcionirati i kako treba spojiti lokalnu samoupravu, regionalnu, zajedno sa državnom, središnjom državnom vlasti. Ovaj projekt koji ćemo raspisati, natječaj sad tijekom lipnja,
je vrijednost negdje 15,5 milijuna kuna ako gledamo troškove izgradnje i nadzora koji je sastavni dio projekta. A druga faza je malo kompleksnija s obzirom da imamo imovinsko-pravnih problema, imamo već dugotrajno rješavanje imovinsko-pravnih odnosa na trasi. Radi se o 4 kuće koje su u postupku izvlaštenja. Istaknuta je važnost suradnje lokalne samouprave i državne vlasti, što se planira i u budućnosti intenzivirati. Pored luke Brod, pored riječnog puta, tu su naravno još infrastrukturni projekti poput istočne vezne ceste, nastavka južne zaobilaznice Nove Gradiška, specijalne ceste kod Đure Đakovića. Znači imamo jako puno određenih projekata. Ono što ćemo mi kao nova gradska uprava stvarno napraviti da pomognemo što je moguće više u izgradnju ove luke, jer je ona od presudnog gospodarskog značaja za naš grad. Evo, čuli smo ova silna ulaganja koja nas čeka idućih 10 godina, neki projekti vrijednosti 600 milijuna kuna, nova toplana, nova termoelektrana, druga postrojenja obećavaju zapošljavanje, obećavaju jeftiniju energiju, jeftiniju struju našim građanima. To je nešto što je u svakom slučaju presudno i nešto što jamči budućnost našem gradu i opstanak našim ljudima. Što bi u konačnici trebalo i zaustaviti odlazak posebice mladih.